왜 또 갖고 해? 아디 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 어시 해도 맞. 브라 왜 또 갖고 와보 해나? 오. 3 puta, joj. Ajde, još jednom isto tako, ajde. Visočije malo, visočije. Visočije malo, ajmo. Bravo, eto ga. Evo, sad je pojen čist bio. Bravo. 1-0 vodiš, ajmo. Ajde, još malo, još malo. Bravo. Gotovo. Pobjedi 1-0.